Naša kuća, dakle TV1, danas je pratila uživo dolazak gospodina Ilije Jurišića u rodnu Tuzlu. Podsjetit ćemo još jedan put šta su gospodin Jasmin Imamović, dakle načelnik općine Tuzla, i gospodin Jurišić izjavili po dolasku ispred Tuzlanske općine. Dragi naš Ilija, mi tvoji sugrađani 1249 dana i noći čekamo da svane ovaj dan, dan tvoje slobode. Danas mi si mi iz Beograda telefonom rekao da je tvoja pjesma Bosno moja. Dragi Ilija, dobro došao u svoju Bosnu, u svoju Bosnu i Hercegovinu, u svoju Tuzlu. Dragi moji sugrađani, strepili smo, borili se, čekali i dočekali da nam se napokon ovdje u Bosni i Hercegovini, ovdje u Tuzli, obrati naš Ilija Jurišić. Živio Ilija Jurišić! Dragi moji Tuzlaci, draga moja Tuzlo, Bosno i Hercegovino, kada se vidimo u velikom broju, onda sebi dajem za opravdanje da sam izdržao i zdravstveno i psihički, zahvaljujući vama, vašoj podršci. Ja se osjećam da sam danas ponovo rođen i da ću ponovo živjeti i susretati se sa svojim dragi Tuzlacima, Bosancima i Hercegovcima. Neka nam živi naša zemlja, neka živi Tuzla, neka živi sloboda za koju smo se borili. Hvala.